U Vatikanu je objavljen dokument Muško i žensko stvori ih za put dijaloga o pitanju rodne teorije u obrazovanju. Cilj dokumenta je pružiti podršku onima koji su uključeni u obrazovanje novih naraštaja kako bi se znali na sustavan i metodički način suočiti s pitanjima o ljudskoj spolnosti o kojima se danas najviše raspravlja. Namijenjene osobito obrazovnim zajednicama katoličkih škola i onima koji vođeni kršćanskom vizijom rade u drugim školama kao i roditeljima, učenicima, osoblju, ali i biskupima, svećenicima i redovnicima, crkvenim pokretima i vjerničkim udrugama. U tekstu se govori o antropološkoj dezorijentiranosti koja karakterizira kulturno ozračje našeg vremena, pridonoseći također rastakanju u obitelji. Rodna ideologija, upozorava se u dokumentu, nije će naravnu razliku i uzajamnost između muškarca i žene. Ta ideologija zamišlja društvo bez razlika između spolova, čime dokida sam antropološki temelj obitelji. Ona pokreće obrazovne nacrte i zakonodavna usmjerenja kojima promiče poimanje osobne samosvijesti i osjećajne bliskosti koji su korjenito ocijepljeni od bioloških razlika između muškarca i žene. Ljudska se samosvijest tako predaje u ruke individualističkom izboru koji se s vremenom može i mijenjati. U tom smislu naglašava se važnost da katolički učitelji steknu odgovarajuću izobrazbu o različitim aspektima pitanja rodne, odnosno gender teorije i informiranja. Miraju se o zakonima koji su na snazi i o kojima se raspravlja u njihovim vlastitim zemljama.